Srdačan pozdrav poštovani gledaoci iz Cazina. Pokušao sam uživo da emitiram iz ove prelijepe čaršije, međutim, očigledno nešto sa internetom nije u redu, opterećenje je veliko, naši ljudi izvana dolaze u sve većem broju, praznici su i svakako da je to nešto što se dešava svake godine. Parking ispred trgovinskog centra Ljiljan je pun, nemate se gdje parkirati. Sve okolo zaista je krcato. Cazin je živ večeras i tako će ostati sigurno narednih dana. Kao što vidite, 8 je sati i krenut ću čaršijom da vidite kako je fino osvjetljen, okićen, kako mi to volimo reći, okićen. Proći ću ovom glavnom ulicom i želim da vam pokažem kako izgleda centralni dio, a to je gdje se nalazi gradska uprava, kružni tok. Zaista je lijepo sve postavljeno, poredano, uređeno. Ovih dana u Cazinu će se održati i sajam baš na tom kružnom toku, u stvari kod tog kružnog toka ispred uprave. Živo je. Ovako, kada nema naših ljudi koji su na privremenom radu u inostranstvu, je sve na neki način mrtvo. Kao što možete da primijetite, sada je neka druga priča. Mnogo je automobila, šetača, kafići, restorani. Također su puni. I u narednim danima bit će još više. Večeras Cazin, sutra možda, nije možda sigurno, Bihać i neki drugi grad u Bosanskoj Krajini. Ovako prije, na 2-3 noći sigurno nije bilo. I zaista je predivno vidjeti ovakve slike sa ulica Cazina i mnogih drugih gradova u Bosanskoj Krajini, tako i u Bosni i Hercegovini. Mnogi od nas koji su iz Bosne i Hercegovine, a tamo su negdje, sigurno nisu otišli što su željeli, nego ovaj nakaradni sistem u državi koji ne obećava mnogo, ono najosnovnije, život dostojan čovjeka. I onda šta ljudi drugo mogu da urade nego da pribjegnu toj nepopularnoj agoniji koja se dešava u cijeloj državi, a to je odlazak mladih, ne samo mladih, nego i cijelih porodica. Ali očigledno da naše političare to nešto puno ne zabrinjava. Evo vidite, kao primjer samo jedan kafić ovdje u gradu. Fino je to sve pogledati. Ali Cazin nekako se izdvaja u kompletnoj ovoj priči. Sada ćete vidjeti kako je uređen ovaj glavni dio gdje se nalazi kružni tok. Zaista ovo lijepo i fascinantno izgleda na večer.
kućice su već spremne za sajam koji je najavljen. To će se odvijati ovdje, baš na ovom mjestu. Zaista mi je bila želja da vam pokažem, pogotovo ovaj dio ovdje. I proći ću ispod. Vidite kako je to fino uređeno. Lijepo je biti dio ove kompletne atmosfere ovdje. Vidite, zaista je lijepo. Evo ga. Ljudi šetaju, zabavljaju se, lijepo im je. Slika govori 1000 riječi. Da. Gradska uprava se potrudila zaista da pogotovo ovaj dio, glavna ulica, budu osvjetljeni, okićeni i da to lijepo izgleda. Ovo su slike, pogotovo za naše ljude koji žive vani, a iz krajine su, Cazina. Ja znam da svi krajišnici, bez obzira iz kojeg grada, vole da vide parče svoje zemlje, dijela Bosne i Hercegovine, pogotovo onoga dijela odakle potiču. Morate priznati da ovo zaista sve lijepo izgleda. Fontana koja je sad trenutno prekrivena, iskorištena je za ovako nešto. Pardon. Preći ću i ovaj dio. Može jedno pitanje. Evo već kad ste tu, snimam malo Cazin, da prenesem dio ove atmosfere koja vlada ovdje. Predpraznične. Cazin grad, lijep, čist, okićen. I ovi kadrovi dovoljno govore. Vi ste odavdje? Pa baš direkt iz grada nisam, a recimo iz Pjanića, Samadić. Dobro. Vaše ime? Ramo. A gospođa? Šefika. Vidim, stali ste ovdje da se slikate. Da uspomenu. Da, obavezno. Lijepo je. Naš grad. Najljepši naš grad. Jel radite i vi negdje vani ili? Da, mi smo u Sloveniji. U Sloveniji. Malo prije sam rekao, pričam, onako iznosim svoja zapažanja, da niko od nas nije želio da napusti ovu prelijepu državu, ali sticajem okolnosti i kakvu nakaradnu upravu imamo, to jeste političare i politiku koja se ovdje vodi, jednostavno je natjerala kako vas, tako i druge. Ja mislim da je tako, nešto slično. Iako sam ja već 40 godina odavde. Ali bez obzira što ste vi 40 godina tamo, što znači da je i u neko prijašnje vrijeme nije bilo baš zlatno. Ne. Nije bilo. Uvijek se nikad nije bilo zlatno posla, što se tiče posla i radnog mjesta. Ono, nije bilo. Pa se odluči čovjek da je bivša Jugoslavija, Slovenija. Tad je bila Republika Slovenija, bivša Jugoslavija i onda se odluči da ideš tamo gdje ima posao. I tako smo i otišli. Nekako je Slovenija uvijek se izdvajala po tom pitanju. Pa jeste, jeste. Slovenija je uvijek, tako rekoš, radnog mjesta je bilo kako god želiš. Ono, bilo koji posao. Bilo uvijek radnog mjesta otvoreno. Vaša djeca su također, pretpostavljam, tamo? Da.
Jesu rođene tamo? Rođeni su. Da li postoji kod njih želja nekada da se vrati u Bosnu i žive životom dostojnog čovjeka u svojoj rođenoj državi? Nažalost ne. To je njihovo mišljenje? Njihovo mišljenje ja izdajem zato što znam po njihovom principu rada. Kako on sad radi, na primjer kod nas je jedna dijete, drugo je već i opet nije u Sloveniji, nego su u Austriji. A dolazi ovdje, normalno, na svoj život, isto dole, gdje je, gdje radi. A ovdje ima, smo kupiti stan, stanovanje, dođe. Da. Hvala vam lijepa za razgovor, iskoriste priliku nekoga pozdraviti. O, nisu pozdravili svi koji mi pozdravili. Hvala lijepa. Hvala. Sretno bilo. Sretni praznici. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, razmišljanje jednog krajišnika. Doduše, čovjek je rekao da je otišao iz još bivše Jugoslavije nekada davno. Na sve strane sija. Zaista je ovo sve lijepo pogledati. Evo, kažem vam, i kućice su spremne. Parkić. Ispod starog grada je također uređen. Evo, vidite kako ljudi se zabavljaju. Lijepo im je. Koristio ovu priliku, bez obzira što je ovako pohladno večeras, zaista je dan bio predivan i toplo za ovaj dio godine. Znači, sajam se održava ovdje u Cazinu u narednim danima. Sve vi koji želite doći posjetiti, imate priliku. Evo, ovdje imamo i omladinu koja sjedi, šeta po gradu. Dobro večer. Mogu samo malo da popričam? Može, slobodno. Vi ste? Tarik, hoću da pozdravim svoju familiju, mamu, tatu. Oni su baš vas obožavaju, baš svaku večer vas gledaju. Pa sam došao, evo, kad te već vidim da se uslikam sa tebom. Vrlo rado. A ti si? Amej Begić, također da pozdravim svoju familiju. A gdje budete vas dvojica? Ja sam došao iz Švicarske u posjetu kod svoji, a budem ovdje u polju, živim. A ti? Ja sam iz Cetinje, sa Ostrožica. Dobro. I što ste sami? Gdje su cure? Cure? Biće ako Bog da. Biće, ja čekam svoje društvo da dođe, oni još rade. Pa nisam te pitao za društvo, pitao sam za cure. Ne ganjam, ne tražim se, ne dam se. Nemaš vremena. Nije, nek mama mi je rekla danas dani bolje sam nek sa pogrešnima. Sa pogrešnima? E. I onda da te boli glava, jel? E, baš tako. A, fino ti to. A ti? Šta je s tobom? On je mlad, on ima još vremena. Još učim i tako to, ali bolje da ovako budem sam. A, ti učiš na greškama drugih, jel? E, pa to, da. A, dobro. Jesu li koga zaboravili pozdraviti? Ajde. Nismo pozdravili, smo svi. Sve ste pozdravili. Sve. Hvala vam lijepa za razgovor. Sretni vam praznici bili i fino se provedete. Hvala i vam. Čuli ste i razmišljenje ova dva mlada momka. E, sada ću prići malo bliže kružnom toku, da ga ne izostavim. Vidite, zar ovo nije lijepo vidjeti kako ljudi šetaju, zabavljaju se. Kažem vam, Cazin i mnogi gradovi u Krajini i u Bosni i Hercegovini ne izgledaju ovako kada nema naših ljudi. To izgleda sasvim drugačije. Izgleda što više žalosno. Nažalost, da je tako. A što se tiče kružnog toka, evo ga, vidite. Dobro, kako ste vi? Hvala. Eto, pozdravljaju ljudi iz automobila. Evo jedno mahanje. Okej. Okay. Lijepo je to. Zaista je lijepo. Kada vas ljudi prepoznaju i vole. Hvala svima. Zaista, drago mi je.
I to je to, poštovani gledaoci, za ovaj put. Pratite dalje YouTube kanal TV Živa Istina. Donosimo najnovije informacije iz krajine i gradova u Ukrajini. Dešavanja i sve ono što narod ovdje i sama krajina može da ponudi. Posjetite sajam, održava ovdje u Cazinu u narednim danima. Biće lijepo, pripreme su već u toku. A vama šta drugo da poželim nego lijepo zdravlje, puno para, djece, lijep život, ugodan i budite sretni, ma gdje bili, ma šta radili.